Biti ravnatelj ovakvog bazena, pa osobno ja sam uključen u njegovu izgradnju od samog početka i na određeni način od kad je ovdje bila livada pa sve do dana današnjeg dobro sam upućen u sve aspekte izgradnje samog bazena, kako tehničke tako i financijske. Jednostavno ga neće biti financijski održavati, pogotovo u ovom okruženju koje je danas prisutno, sve prisutno, ne samo u Hrvatskoj nego i šire. Međutim, ja sam uvjerenja da je to moguće ukoliko jasno bude korišten od strane građanstva, sportaša, ukoliko budemo imali potporu grada Korčule, županija i same naše Republike Hrvatske. Pa ovo je stvarno veliki dan, ne samo za Korčulu, nego za cijelu Hrvatsku, veliki poticaj mladima da se bave sportom i da ovdje stasaju novi olimpijski pobjednici. Ministarstvo ima određene programe, prvenstveno vezano uz školu plivanja, tako da tu vidim već vrlo dobru i kvalitetnu suradnju u narednom periodu, a naravno lokalna samouprava uz pomoć različitih sponzora mora osigurati dodatne sredstva kako bi bazen mogao dobro funkcionirati. Ja se zahvaljujem svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli da je Korčula konačno dobila ovaj bazen, jer je to u stvari, kako bi rekao, generacijski stan i moramo biti presretni da smo mi generacija koja je ga uspjela nagraditi i vjerujem da ćemo pronaći modusa kako bazen učiniti životnim, kako ga učiniti dostupnim mladim naraštajima. Dakle, prije svega mislim na ne samo na grad Korčula, nego čitav otok i ovaj dio poluotoka Pelješca koji mogu efikasno koristiti taj bazen. Jednostavno, više KPK nije mogao opstojati u bilo kakvim ligama, jer uvjeti za trening su bili nikakvi. Na kraju sam ja i moji prijatelji, pogotovo Mišo Grbi, uspjeli smo napraviti ovaj bazen. Ja se nadam da će vrlo brzo u ovom bazenu izrast novi Tomica Franković, Bilo Franković, Lovre Radonjić, Gojko Arneri, Felice Tedeski, Dule Antunović, Boško Lozica, Slobodan Trifunović, Žarko Lozica i svi drugi koji su bili vaterpolo reprezentativci, Vito Padovan koji je također počeo karijeru ovdje, što mnogi zaboravljaju i ne znaju. A s druge strane, od plivača od Vinke koja je bila u Melbourneu na olimpijadi, Gojka koji je također pliva, Andra de Pola, jeli našeg jedinog europskog rekordera do današnjih dana i Marija Todorovića koji evo će imati prigodu mladim naraštama prenositi i pokazati svoje znanje. Korčula je mjesto koje je iznjedrila niz sjajnih vaterpolista, da Korčula ima jednu dugu i bogatu vaterpolsku tradiciju, da mladi iz Korčule su zainteresirani za ovaj sport i mislim da je ovo pravo mjesto gdje je trebalo baš sagraditi jedan ovakav objekt. Evo, prije svega čestitam Korčulanima na novom bazenu. U svakom slučaju, ako je iko i grad zaslužio novi bazen, onda je to u svakom slučaju Korčula zbog generacije i generacija odličnih vaterpolista i odličnih plivača i vjerujem da će ovaj bazen biti dodatna motivacija za brojne generacije mladih Korčulana da krenu stopama svojih očeva i djedova. Draga djeco, još jedna put